Hej bakeri, veliki pozdrav svima, ja sam Marko i danas ću vam pokazati jedan izvrstan starinski, dobro provjereni recept. Radi se o gris kolaču, odnosno pravi naziv je gris torta, ali mi ćemo ga raditi u obliku kolača. Znači, radi se o kolaču, o jednostavnom biskvitu koji ćemo kasnije zaliti sa mješavinom mlijeka i šećera i dobiti jedan vrlo, vrlo sočan kolač. Biće prefino, tako da idemo krenuti na sastojke i da ja mogu uživati, a vi nakon što pogledate recept i isprobate. Ajmo krenuti na sastojke. Znači, od sastojaka trebam žumanjke i bjelanjke, ovdje su mi žumanjci i ovdje su već izmikseni bjelanjci. Jednostavno, čiste mješalice, čisti bjelanjci, miksati na najvećoj brzini, možete prstom hvat soli dodati i to je to, izmiksati u čvrsti snijeg. Dalje, šećer, gris i ovdje imam mlijeko i šećer, znači šećer sa vanilin šećerom koji će ići u ovo mlijeko, ali to nam je za drugi dio recepta. Inače, svi sastojci su vam napisani dolje u opisu videa, da bi to vidjeli, trebate ispod videa stisnuti na strelicu ili na prikaži više. Eto, to bi bilo to, možemo krenuti. Znači, ovdje imam šećer, ovaj recept se radi bez vage, jednostavno žlice. Znači, imamo tu žumanjke i sad tu dodajem, ako se ne varam, 5 žlica šećera, tako imam tu papirić na kojem je zapisano. 1. 5. Nemojte zaboraviti brojat i sad to treba dobro izmiksati. Inače, ovdje sam već s ovim mješalicama miješao bjelanjke, za njih trebamo imati čiste mješalice, a ovo sad možemo dalje sa ovakvima. Evo, to je dobro izmiksano, smjesa treba postati voluminoznija i bljeđa. To je to i sad trebamo dodati gris, znači isto žlice. Ovako, isto 5 žlica griza. Daj se smiri. 3, 4, 5. Evo. Kako sam zaboravio broj? Evo. I sad to zamiksat. Evo, tek toliko zamiksano. Mikser ide sa strane, više nam ne treba. I sad trebamo zamiješati bjelanjke postepeno. Tu mi je sve što trebam, znači bjelanjci i ovo. Za početak može malo više, da razblažim smjesu jer je sad malo gušća. Već možete početi zagrijavati pečnicu. E, sad idemo blaže dodavati. Znači, dodajte dio bjelanjka, u više navrata dodajete i onda polako. Okolo, kroz sredinu, odozdola prema gore, osmice, kako god želite, ali polako, da ne istisnete previše bjelanjke. Smjesa je spremna, kalup sam pripremio, mjer kalupa će vam biti dolje u opisu videa. I lijepo sam premazao kalup s maslacem, možete i s margarinom. Znači, dobro ga premažite, jer ako ne premažete, kolač će se zalijepiti, kasnije kad će se spustiti, jer se takvi kolači nakon pečenja malo spuste. Stranice će vam ostati zalijepljene za stranice, krajevi će vam biti zalijepljeni za stranice, a sredina će vam se udubiti. To ne bismo baš željeli. Inače, papir za pečenje ne bi nikako stavljao, osim ako ne želite jest papir, zato što kad zalijete sa mlijekom, to će se stvarno dosta razmočiti. E sad, mrvicu brašna. I to vam je da prekrijete kalup s tim brašnom, znači ovako malo tresete, idete naokolo, da se malo brašno uhvati na stranice kalupa. I sad višak tu. Evo, kalup nam je spreman i sad jednostavno treba istresti smjesu kalup. Ljus! Inače, ovo se, ja mislim, još naziva i koh. E sad to malo rasporediti, malo ovako da se rasporedi i sad može ići u prethodno zagrijenu pečnicu na 170 stupnjeva. Vidjet ćete kada se vrh formira, trebate probati sa čačkalicom umetnutom u sredinu da li izlazi suha, ali ako se ne varam kojih 45 minuta, ali nemojte me držati za riječ, radim jednostavno previše kolača da bi se sjećao koje temperature. Jednostavno vidjet ćete po izgledu i po testu s čačkalicom. Sad kad je kolač u pečnici, ostaje nam onaj najteži dio recepta, a to je jednostavno u mlijeko šljusnuti šećer i vanilin šećer. I sad to skuhati, znači jednostavno
ovo skuhati i time ćemo kasnije prelijevati kolač. Evo, kolač je gotov, lagano se prohladio, to morate napraviti u pečnici, znači kad je gotov, ovaj puta se pekao kojih 30 minuta, očito sam ja prošli puta pekao u nekom malo manjem kalupu, što bi možda bilo i bolje da bude viši, ali kada je viši onda se treba duže peći. Uglavnom, znači kada je gotov, ostaviti ga sa lagano otvorenim vratima pečnice, u zgašenoj pečnici, da se prohladi kojih 15 minuta i onda zaliti sa prokuhanim mlijekom i šećer. Rukavice se čuje? Polako, polako, polako. Znači, vruće je. Ne bojte se, ovo se čini čudno, ali sve štima. Znači, sve preliti, punu količinu. To. Sad ja moram pobrisati stol, ali uglavnom ostavite ovako da se to sve upije. Prvo na sobnoj temperaturi i onda naravno ohladiti dobro u frižideru i onda uživati. Evo, kolač je odstavio i sad je vrijeme da ga probam, znači odstavio je preko noći. Većina tekućine se upila, vi možete malo smanjiti tekućinu jer ostane nešto gore, znači možete smanjiti za koji 100-200 ml ili jednostavno višak staviti u šalicu pa popiti, jako fino mlijeko, ili jednostavno staviti ovako. Sad proba. Jemo ovo sa sir, najbolje za vađenje. Meni se jako sviđa, znači sočan, fin, odličan kolač, vrlo brz, vi probajte, uvjerite se sami, pretplatite se na kanal ako još niste i vidimo se sljedeći put. Hvala vam, bok! Thank you.